Možemo kao nacionalne stranke. Nama je to i od početka bio cilj, ako se sjećate, mobilizacija lokalnih inicijativa, lokalnih stranaka sa kojima dijelimo naravno političke vrijednosti, one koje se nalaze na zeleno-ljevom spektru, kako bismo zapravo omogućili da ono što je vrlo često bio izraz lokalne inicijative, lokalne politike, sudjelovanje i mobilizacija građana u životu zapravo svog grada ili svoje županije, postane zapravo i dio politike na nacionalnoj razini i evo, današnjim danom zapravo to i činimo. Željela bi naglasiti da nam je osobito važno i spajanje Nezavisne liste Zagreb i strateško partnerstvo sa Srđem, ne samo u institucionalnom smislu suradnje naših stranaka, nego i u smislu jačanja kapaciteta i dobivanja izuzetno kvalitetnih ljudi koji će sada sudjelovati u politici Možemo. Evo, ja bih htjela istaknuti, jer nismo možda, ali za Marijanu posebno bih željela naglasiti da je Marijana prepoznata, nacionalno prepoznata stručnjakinja, makroekonomistica sa velikim iskustvom rada na politikama lokalnog i regionalnog razvoja, što nam je osobito sada važno u smislu finaliziranja i naše ekonomske politike, ekonomskog modela za Hrvatsku, tako da evo želim naglasiti naravno i tu dimenziju. Što se tiče priprema za izbore, dakle, osim naravno jačanja u smislu ovom koje smo danas predstavili institucionalnog, mi, to znate, radimo puno na finalizaciji programa i radimo na pripremi kampanje na terenu. Mnogo puta ste me pitali, pa ću unaprijed reći koji je datum sa kojim operiramo oko izbora. S obzirom da se taj datum još ne zna, mi od početka, dakle od lipnja prošle godine kada smo počeli pripreme, razgovaramo da će izbori biti u travnju ili krajem travnja, tako da nas u svakom slučaju ne mogu iznenaditi, a ako će biti kasnije, bit će kasnije. Dokumentacija koja je bila pripremana za vrijeme prošle vlasti bila apsolutno neusklađena sa zahtjevima Europske unije i formalno čak i 2021. godine postala potpuno neprihvatljiva za financiranje, bilo iz europskih fondova, pa bilo iz primjerice EIB-a ili kredita europskih institucija, iz razloga ne samo što je tehnologija bila napravljena na način da je na tri različite lokacije su tri različite postrojenja, nego i zbog toga što de facto nije predviđala, odnosno ne bi omogućila ostvarivanje ciljeva reciklaže 60% otpada, što smo dužni napraviti kao država do 2030. godine. Država to bez Zagreba ne može napraviti. Dakle, moralo se ići u potpuno novelaciju i radili smo to izuzetno intenzivno, dakle, ovo proteklo vrijeme 2 godine